Bilo je najava za pitanja za generale i optužnicu protiv hrvatskih pilota. To vas ne zanima. Dobro, mene zanima. Ma. A mislim, urednika ne zanima, nevjerojatno. Dakle, imamo još jedan razlog za sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost. Sam dolaze, sam se rolaju jedan za drugim. Ovo što je napravio službeni Beograd, jer budimo jasni, to je službeni Beograd, to nije nikakvo neovisno tužiteljstvo u Beogradu. Tužitelji su inače dvojbeno neovisni ljudi, u nekim državama jesu, u nekima i jesu i nisu. Ovi u Beogradu su neovisni kao one dame koje su po Brooklynu i Harlemu i Bronxu eksperimentirale sa centrifugalnom silom dok vrte torbicu oko ruke, ne? To je otprilike ta vrsta neovisnosti dok ne dođe svodnik, a svodnik je stalno u blizini. To je svodništvo, a ne neovisno tužiteljstvo. I šta da kažem, mislim, s obzirom da me niste pitali, ali moram o tome nešto reći jer je stvar jako ozbiljna. Dakle, ja idem u Plavno, idem u Grubore, ide se u Varivode, u Jasenovac. Pokazuje se dobra volja. Spremnost i susretljivost da se ta grozna priča s ratom u kojem je Srbija napala Hrvatsku, a ne obrnuto, da se konačno stabilizira. Tuf, evo ti optužnica. Dakle, to je organizirao predsjednik Srbije, koji za 2-3 tjedna ima organizaciju Europride-a, znate što je Europride? Dakle, to nije lokalni Pride, to je Europride. Tamo će doći 10.000 ljudi iz cijele Europe, to je dogovarano 2019. u vrijeme kad je svijet izgledao drugčije i kad je izgledalo da će zauvijek biti takav. Međutim, da sad može, to bi zapalio. Ali s obzirom da su tada dali jamstva, sada se ne mogu iz toga povući. Ne znaju kako reći ne. U Beogradu se održavaju takozvane litije, dakle ljudi se mole za spas Srbije od grijeha. Sve to skupa Vučića jako opterećuje i treba probleme na drugoj strani. Sad želi da mi reagiramo. Zato kažem da je tema važna za Vijeće za nacionalnu sigurnost, da uskladimo stav kako ćemo reagirati. Ja bi sad mogu reagirati iz koljena, iz kuka, iz stopala, iz ramena, ali moramo se dogovoriti kako ćemo reagirati. Mi imamo instrumente da na to reagiramo. Dakle, Beograd, predsjednik Vučić i njegovi suradnici su odlučili da je sada zgodan trenutak podići optužnice protiv četiriju hrvatskih ratnih zapovjednika, od kojih ja dvojicu osobno poznam i mogu praktički garantirati, mogu dati ruku za njih, da recimo nisu nacionalisti. Da nisu odgovorni za ništa. Ali uopće ne želim ulaziti u tu vrstu rasprave, jer Srbija nema pravo podizati takve optužnice. Hrvatska će sutra optužiti njihovog aktualnog predsjednika, ako bude loše volje. Zato što je divljao na teritoriju Hrvatske 95. godine, a ne na Petrovačkoj cesti, kao u pjesmi Branka Čopića, na kojoj su se navodno dogodila ta djela kojima su navodno poginula neka djeca, meni je žao zbog toga, ali za to neće odgovarati hrvatski zapovjednici iz Domovinskog rata. Dakle, ja nikada ne idem na tu bijednu patetiku da spominjem hrvatsku djecu kao žrtve u ratu. Postoje djeca, ljudi, postoje građani, postoje i hrvatska djeca, ali ako čuješ nekoga da govori srpska djeca u političkom diskursu, znaj da je to varalica. To je opasna varalica. I sad šta mi radim, ja tu vama objašnjavam pred kamerama u sred Varaždina na Špancirfestu, stotinama kilometara i milionima minuta daleko od tog događaja, prije 27 godina, a reakcija hrvatske vlade je da se mi s tim ne slažemo. Šta to znači da se mi s tim ne slažemo? Šta će Hrvatska poduzeti da zaštiti svoje zapovjednike? Mikca, Borovića, te ljudi se ne mogu sad maknuti iz Hrvatske. To smo već imali s nekim ljudima. Sad se prijeti da će se podići optužnice protiv Miljavca i Domazeta Loša. Hoćemo se opet ne slagati promogost. Nama to nije po volji. Čujte, gledajte, to nije vredno. Ne? To se tako ne radi. Država tako ne reagira. Država koja tako ne reagira, nije, koja tako reagira, odnosno tako ne reagira, nije ozbiljna država. Dakle, ovo što se dogodilo s optužnicama je namjerno. Tempirano za ovaj trenutak. Da se skrene pozornost. Znam da ovo zvuči zavirenički, da se skrene pozornost sa određenih problema koje vlast u Beogradu trenutno ima. I ima ih. Samo se je krivo za to. I nemaju veze uopće sa ratom u Rusiji, s Ukrajinom. Ali Hrvatska na to mora reagirati. Ne ovako da govorim na Špancirfestu o tome. Dakle, reakcija Plenkovića i hrvatske vlade i ekipe iz HDZ-a je da se mi s tim ne slažemo. Nije dosta. Kako ćemo zaštititi svoje ljude? Ljude koji su još zrakoplovce, pazi.
koji su navodno nakon 27 godina su u Beogradu ustanovili da su baš ti ljudi odgovorni za napad neke kolone nakon dva dana nakon Oluje. Na civile. Jesu ti civili bili među vojnim, među tenkovima? Zašto su ih napali tek tamo, a ne u Hrvatskoj? Ali sve to skupa besmislena priča. Poanta je u tome da Srbija sebi uzima pravo da sudi za sve događaje koji su se dogodili bilo gdje na prostoru bivše Jugoslavije, bilo kada. Hrvatska to ne radi, mada je u puno jačoj vanjsko-političkoj i općenito puno jačoj poziciji od Srbije, zato što pokušavamo igrati fair. Ne ide. To moramo konstatirati. Ne ide. I sad žele da ih napadnemo, da zaprijetimo istim takvim optužnicama. Idemo se dogovoriti šta ćemo. Blokirati ulazak Srbije u Europsku uniju, pa kad bi njima bilo stalo do toga, i to bi bio instrument, ali njima nije stalo do toga. Dakle, oni ne žele ući u Europsku uniju. I su Europsku uniju po takvim pravilima, koliko god ona bila raštimana, ne igra. To su prljava pravila. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, važna tema, opet, svakih nekoliko dana i svakih nekoliko mjeseci, ne, danas se pojavi tema koja jest za Vijeće za nacionalnu sigurnost i puno je važnije od rata u Ukrajini, gdje nismo mogli ništa. Ovdje možemo. Moramo reagirati. Moramo zaštititi i Mikca, i Borovića, i drugu dvojicu, ispričavam se, ne mogu se sjetiti prezimena, ali to su tada bili zapovjednici ranga pukovnika ili brigadira, i Miljavca, i doma za Talošu. To je država. To je napad na hrvatsku državu. A onda i na njih. I za kraj, dakle, njihovi interesi, tih ljudi, su uvijek pojedinačni interesi. Oni se žele toga riješiti. Jer im opterećuje život. Od njih ne treba očekivati da se u obrani od te prijetnje ponašaju tako da razmišljaju o državnoj politici. Govorimo ova četiri čovjeka, naša čovjeka. Ali država je više od toga. Dakle, država mora sama odlučiti kako zaštititi njih, a držati se nekih svojih principa. A princip je da mi nećeš suditi za kaznena djela izvan Srbije. Ako se nešto dogodilo u Srbiji, dogodilo se u Srbiji. Petljaj, sklapaj, izmišljaj, fabriciraj dokaze, organiziraj suđenje u odsutnosti. Ovo se dogodilo u Bosni i Hercegovini. A sada ne krenem nabrajati što se sve dogodilo kraj Zagreba, u čemu je sudjelovao Vučić osobno i u čemu to svi znamo. Ima elemenata kaznene odgovornosti koja ne zastarijeva. Zašto nas provociraš, čovječe? Zašto? Gej pride će ti proći. Neće te linčovati u Beogradu. Opet ćeš ih prevariti i žedne preko vode. Ali kvariš odnose sa Hrvatskom koji ne moraju nužno biti loši. Nama ovo ne odgovara i s time ću završiti i u pogledu i u relaciji s odnosima, odnosno u relaciji s odnosima, u pogledu odnosa sa Republikom Srpskom i Dodikom. Sad su izbori u Bosni i Hercegovini. Dakle, Hrvati i Srbi su u Bosni i Hercegovini, nažalost, ali tako je, upućeni jedni na druge. Ovo kontaminira taj prostor. Jer ja ne očekujem od Dodika da sada optuži Beograd. On to neće napraviti. Ali Dodik je trenutno, da, hrvatski saveznik u Bosni i Hercegovini, shvatimo to. To moramo shvatiti. I tako se ponašati. Dakle, ovo je štetno više struko. Ovo kvari relativno korektne odnose Hrvata i Srba u Bosni i Hercegovini. Ovo definitivno, dakle, ono, gazi, uništava, prostituira odnose Hrvatske i Srbije, Zagreba i Beograda, koji su i onako loši. Šta se s time želi postići? Ostati na vlasti još dva mjeseca. Ostaće na vlasti. Vjerojatno do kraja mandata. Dakle, reakcija vlade je zakašnjala. Dakle, nema. Ne može biti odgovor, nama se to ne sviđa, mi to odbacujemo. Moramo nešto napraviti.